stranci Mateji, njoj i ovom ekipi, trenerima Ivanu Jantumaniju, našem glasnogovorniku, na ovom povijesnom uspjehu, gdje po prvi put imamo u širokom vijegu jedan ženski klub koji će se natjecati u najvišem rangu BiH sporta. Ja im ovim putem čestitam na njihovom profesionalnom radu i doprinosu koji su oni dali promociji i sporta i grada Širokog Brijega. Također, zahvalio bi se svima onima koji su dali bilo kakav doprinos razvoju i opstanku ženskog nogometnog kluba Široki Brijeg, prvenstveno onima koji su pokrenuli tu inicijativu i imali svoju viziju i vjeru da će tu imati uspjeh, a to su gospodin Toni Karačić i Zlatan Mio Jelić u suradnju sa trenerom Ivanom. Zahvalio bi se također roditeljima ovih cura koje su prezentirale u najboljem mogućem svjetlu ovaj klub. Zahvalio bi se svima onima koji su doprinijeli da one, osim toga što su pokazale da su vrsne sportašice, da su i profesionalci i ljudi u pravom smislu, znači njihovim roditeljima, njihovim učiteljima, vjeroučiteljima, nastavnicima, profesorima. Zahvalio bi se onima koji su omogućili da imaju uvjete za ovakav rad, da imamo ovakav stadion, kamp. Također svim onima koji su dali svoj doprinos sponzoriranjem kluba i svakako vama svima koji ste podržali to medijski i popratili kvalitetno. Mi smo na početku sezone imali jedan cilj, a to je ne izgubiti nijednu utakmicu. Izašli smo sa svih 7 poraza i sad već drugi dio sezone nam je stavio određen teret na leđa. Prvaci smo i sad treba titulu obraniti, a ostale ekipe su igrale na način da nemaju što izgubiti, išli su na sve ili ništa. Da, dogodili su nam se ti porazi, ali svi vremena je to neka naša lekcija koju smo morali proći. A danas, evo, naravno da smo sretni, malo reći da smo sretni, iako smatram da nismo svjesni još što se događa oko našeg malog kluba, kakav smo povijesni korak napravili. Ali vjerujem da kad siđemo dolje na ovaj širokobriješki dom nogometa, kad dignemo zajedno pehar, da će ta slika, da će naša lica pričati tisuće riječi. Mateja kaže, mali jedan je velik klub, obzira na sve okolnosti koje se događale oko nas. Znači, ja kad vama razgovarao s vama i pričao, trebalo bi jedno 2 sata da vam objasnim na koji način, kako i šta smo mi sve prošli da dođemo do ovog gore prvog mjesta. Možda i nismo toliko svjesni šta znači ući u tu Premier ligu, jer smo imali nekoliko puta šansu da uđemo, bilo smo pred vratima, uvijek nam se nešto sprečavalo i nekako smo došli do te situacije da već ono, ni sami ne vjerujemo da je to već došlo, da smo mi to ipak postigli dok ta utakmica ne završi, zadnja na pecaju. Ja zadnje vrijeme stao mi cure smirio, trebamo još odigrati jednu utakmicu, nije još gotovo. U smislu da se treba pokazati ono najbolje od nas što mi znamo. Ne bi volio da se dođe na pecaru, da se samo pred impresijama igra, da ne pokazuju sve možda što su učile sve 4 godine. S druge strane, prošli smo taj jedan ciklus koji je u sportu normalan. Ako imate ovakvu upravu kao što smo mi imali i kao što imamo mi, da nemamo problema s tim, da napravimo sve što je potrebno, da taj olimpijski ciklus od 4 godine dođe i da mi sazrijemo za rang više. Sad smo mi trenutno ekipa koja može igrati rang više. Hoće bilo mi bilo to lan ili preklan, ja to nisam siguran, bez obzira na sve i kakvi sve klubova ima. Sad jesmo, želja mi je da budemo stabilan premijer ligaš, ali evo prije toga bi volio da se završi.
završi ova sezona najbolji mogući način. To je da pokažemo šta znamo i ta utakmica koja nas čeka u nedjelju sigurno neće biti lagana. Jer te cure što dolaze sigurno da je imperativ odigra dobru utakmicu, što kaže Matija, ne, neko opterećenje. Mi smo već osvojili, oni su u sredini tablice, onako dobri su. Dobru ekipicu imaju, namočili smo se u prvoj utakmici protiv njih. Tako da evo čekam ja jednu čvrstu utakmicu, ali mi je drago radi toga, tako da ćemo moći da njih pokazati malo bolje na svijetu. U cijeloj povijesti tog našeg ulaska i to mislim da ćemo nekad u drugim konferencijama pričati, ali evo, još jednom bi čestitao svima koji su na bilo kakav način doprinijeli. Mi između sebe unutar svačionice najviše to znamo sigurno šta smo prolazili, sve je bilo je tu svakakvih bogova u pitanju, osim ovog našeg kojeg mi vjerujemo i kojim se molimo prije svake utakmice, i na kraju je taj naš Bog i pobjedio da mi na najpošteniji način i najzaslužniji budemo što smo tu na prvom mjestu gdje smo. Neću vas zamarati sa svim sitnicama, ali mislim da je ovo najpošteniji ulazak u Premijer ligu do sada, od kada ja pratim ženski nogomet. Ja očekujem da ćemo mi ove godine prve biti u donjem dijelu tablice, da ćemo se boriti za opstanak. Ne želim nikako breme stavljati na leđa. Mi smo na ovaj način na koji smo ušli u Premijer ligu isto postepeno radili. Znači, razvijali smo što treba, dovodili smo ciljane igračice domaće, su nam tu okosnica, tako ćemo i Premijer ligu. Na najzdraviji mogući način ćemo se zadržati u toj ligi, jer nama je mjesto sigurno, znači rang ženskog nogometa po svim stvarima, i igrački, po kvaliteti, organizacijski. A i naš grad zaslužuje to, vidite vi da u svim sportovima smo tu gdje jesmo i non stop slavimo nešto, tako da i mi dajemo svoj doprinos tome. Polako ćemo, ićemo postepeno, budućnost, ja očekujem da ćemo mi biti sve bolji i bolji, ali evo sad za sad to je neka, ajde, recimo tako, borba za opstanak. Iako ne sumnjam taj opstanak. Evo ja ću malo najprije optimističniji biti u odnosu na trenera i Mateu. Ja ne sumnjam da ćemo mi iduće sezone biti premijer ligaš koji se neće boriti za opstanak. Ne kažem, ne smatram da ćemo biti sami vrh, ali jednu čvrstu sredinu mislim da možemo osigurati. Što se tiče ove utakmice u nedjelju, Mateja isto malo, ja mislim da će gledatelji koji dođu imati što vidjeti i da će tu biti golova i sa nepocijenjenjem protivnika, ali mislim da će cure pokazati ono što su radile svih ovih godina. Što se tiče ovoga financijskog dijela, premijer ligaši u Bosni i Hercegovini moraju imati i omladinski sastav koji će sudjelovati u natjecanju iduće sezone. Znači, to je jedna dodatna obveza. Imamo obveza koju će trebati ispratiti, malo tu su više potrebna financijska sredstva u tom smislu. Ali u drugom slučaju imamo i dio financiranja, premijer ligaš ima dio financiranja od nogometnog saveza. Pa tako da će se ta razlika pokriti za ostalo, ćemo se nekako već snaći. Nezgodno, nisu one tu cure koje su na plaćama ili nešto pa da možete i njima narediti, ako imaju svatove ili bliske osobe ili nešto tako pa da moraju biti. To su sve faktori koji su utjecali na ove naše sadašnje porade. Neko imao krizu, neko imao svatove, neko imao tri žuta kartona i neke stvari koje vas mogu vrlo lako spustiti za rang, za stepencu dvije niže u odnosu na postojeće stanje na tablici. Tako da, to su sve faktore koje ja s rezervom uzimam kad govorim o našem plasmanu. Ne sumnjam da ćemo mi ostati u ligi, ali to je možda nekako lakše reći nego postaviti neke ambicije pa se onda čupati i stavljati pritisak na ekipu koja se treba tek naučiti nositi tim pritiskom. Zato je ta rečenica iz mene izašla ciljano i svjesno zašto, ali isto tako i ako se nekim drugim ekipama nešto slično dogodi, vidjeli ste sad u Premijer ligi kako se dogodili da neke ekipa ne dođe na utakmicu, pa možemo mi se plasirati u glavni dio tablice, bi vrlo ozbiljno što ne sumnjamo u kratkom roku da će se dogoditi kao i ovaj ulazak, ali evo, korak po korak. Naša ekipa će ostati
kakva je, znači mi smo, ja sam razgovarao već pomalo s igračicama, bez obzira što neke tu i rade i idu na fakultet, to niko ne ide van naše države, odnosno ove cure što će sjeliti u Mostaru, tako da već imamo tu praksu da se do sad to događalo pa smo funkcionirali. To mi je najvažnije od svega, a što se tiče dolaska drugih igračica, evo ja već razgovaram s nekim curama, bit će tu sigurno zanimljivih igračica, ja ću vam to možda u sljedećoj nekoj konferenciji prenijeti dok to još ne potvrdim, ali bit će i neki sensacionalni igračica, možda i neki koji će nam doprinijeti u samoj Premier Ligi, jer sad smo ipak i mi malo zanimljiviji ljudima jer igramo rang više, odnosno tim curama koje se natječu, tako da i onda se one sad malo više javljaju nego što mi moramo pitati ili zvati. A obzirom da se radi o nogometnom klubu Široki Brijeg, to onda ne treba nam bolja reklama, znači mi smo svima magnet za doći ovdje i pogledajte samo uvjeti, ne treba dalje ništa govoriti. Radi se kvalitetno, znači zdrava atmosfera, nema nikakvih problema, tako da vidjet ćemo, evo i bit će koja igračica još sigurno kada. Iako ja to vama ne mogu objasniti, jer evo kad pričam s curama, i kad se spomene igraćemo na Pecers i onu stanu AS, to je toliko, ne bih rekla da je neko breme, ali je pozitivno, gledat će nas, naši sugrađani, roditelji, dobro obitelje, uvijek na svim utakmicama, ali opet to će biti nešto posebno i nadam se da nas neće povući ta atmosfera, da ćemo uživati u svakoj minuti na terenu.